Gospodin s vama. Slavimo te, Gospodine, među pucima. Braći svojoj namještamo ime Tvoje. Aleluja. Ja sam ovako u sadu sa Kristijom, 2014. 1671. Danas je 30. travnja i ispada 343. Je to bila ta obljetnica? Ja ću uvod u ovoj svetoj misi reći da sam ja 1971. godine bio matrant u Visokom, u Franjevačkoj klasičnoj gimnaziji i mi smo se onda pripravljali cijelu godinu proslaviti 300. obljetnicu Zrinskih i Frankopana. I onda je od nas 200 i nešto u Sjemeništu, ja sam bio 178 godina. Dakle, u 4 razne klasične gimnazije je profesor pokojni Vjeko Šunjić, profesor glazbe, doktor glazbe, je pravio jedan zbor za tu prigodu, u kojem trebalo biti 80 muški zbor, normalno smo bili svi sjemeništarci. Ja sjećam da ja na prvoj audiciji nisam prošao, nemam neki sluh. Ali sam se borio, zadnjom opet nisam prošao, u trećoj prošao. I onda smo spremali dugo i ostalo mi osjećanje da smo iz opere Nikola Šubić Zrinski kao završen dio te svečanosti pjevali Boj, boj. To mi uvijek ostalo sjećanje, to nam nikad neće zaboraviti. 71. 300 godina, 1671. Nekad teško možemo zapamtiti godine, ali to je meni od tada, evo od tada je 43 godine, jer što ja svjesno znam za to. Ja bi uvod još samo rekao i ovo, od vas, dakle, iz udruge vaše Zrinjevaca, Zrinskih, ove koja poštuju u ovom gradu, našem Mostaru, dakle, spomen na te časne ljude našega naroda, su prebirali periodiku koju mi čuvamo u našem franjevačkom samostanu, franjevačkoj knjižnici Mostar, pa smo nešto zamijetili, ja sam to i prije toga zamijetio, dakle, onda kada nije bila sloboda, onda se više pazilo na to da se ne zaboravi obljetnica. I po novinama vidimo, dakle, možemo pratiti od 1883. godine, vidimo da je uvijek bilježen, dakle, ovaj 30. travnja. I onda, posebno u nekoj periodici, a onda kad je osnovana nezavisna država Hrvatska, onda nema više, kao sad je svoje. Zato je meni drago da sada kada mi danas možemo slobodno reći šta nam briga ta obljetnica. Isto tako možemo slobodno reći te 3 godine u jednom broju od 3 stoljeća i 43 godine je nešto u čem je zbrojena povijest, patnja, radost, život i smrt mog naroda. I stvarno je istinu lijepo da ste vi, evo već ovo je treća godina, da imamo i svetu misu za to. Jer su oni umrli s Božjim imenom na ustima i imenom svog naroda. Pa ćemo se mi u ovoj svetoj misi sjetiti pokojnih Petra Zrinskog i Frana Krste Frankopana i Nikole Zrinskog i svih iz obitelji Zrinskih i Frankopana koji su, vidjet ćemo kasnije, ja sam iz Wikipedije uzeo ove, čisto da posvijestimo mjesto propovjedi, koji su, dakle, zadužili našu krv, Hrvatsku, naš narod, dakle, svojim plemstvom. A na osobit način, da to razumije ovaj grad, da je prije, dakle, 905. jedan od najstarijih nogometnih klubova uopće kod Hrvata, a vjerujem i u Europi, da je u samom vrhu, ako je neko istraživao, ja nisam, jer Haške Zrinski i sve druge, dakle, obitelji toga
hrvatskog športskog, dakle, udruge Zrinski, nisu tek tako izabrali to ime. Dobro su znali zašto su ga uzeli i dobro znaju zašto ga i danas nosi. Da bismo ovu svetu misu za pokojni Zrinski i Frankopan, ali i za sve pokojni hrvatske branitelje i vitezovi, kroz sve vrijeme od ovog trenutka prikazali čistog srca, pokajmo se za svoje grijehe i molimo Boga da nam ih oprosti. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, sestre, mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, Blažodjevicu, i sve anđele i svete, i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu naš. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše, priveo nas u život vječni. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Pomolimo se. Gospodine, slavimo godišnji spomen uskrsnog otajstva i spomen Zrinskih i Frankopana, kojim si obnovio izvorno ljudsko dostojanstvo i dao mu nadu uskrsnuća. Molimo te da u tvojoj vječnoj ljubavi postignemo što u vjeri slavimo, po Gospodinu našem Isusu Hristu, Sinu tvom, koji s tobom i Duhom Svetim živi i kraljuje Bogu sve vijeke i vjekova. Možemo sjesti i čuti biblijske molitve. Čitanje iz knjige Mudrosti. Duše su pravednika u ruci Božjoj i njih se ne dotiče muka nikakva. Očima se bezbožnički čini da oni umiru i njihov odlazak s ovoga svijeta kao nesreće i to što nas napuštaju kao propast. Ali oni su u miru. Ako su očima ljudskih bili kažnjeni, nada im je puna besmrtnosti. Za malo luke zadobili su dobra velika, jer Bog ih je stavio na kušnju i našao da su ga dostojni. Iskušao ih je kao zlato u taljici i primio ih kao žrtvu paljenicu. Zato će se u vrijeme posjeta njegova zasjati, te će vrcati kao iskre u strnici. Sudit će pucima i vladati narodima i Gospodin će kraljevati na njima uvijek. Koji se u nju paju, spoznat će istinu i koji su vjerni, bit će u ljubavi s njim, jer izabranici njegovi stječu milost i milosrđe. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Vječna je ljubav njegova. Spomeni se, Gospodine, svoje nježnosti i ljubavi svoje do vijeka. Spomeni me se po svojoj ljubavi radi dobrote svoje, Gospodine. Vječna je ljubav. Odagnaj tjeskobe srca moga, iz bojazni mojih izbavi. Vidi nevolju moju i mogu i oprosti sve grijehe moje. Vječna je ljubav. Čuvaj dušu moju, izbavi me, neću se postidjeti jer se tebi uteguju. Nedužnost i čestitost nek me štite, jer u tebe se uzdam, Gospodine. Vječna je ljubav njegova. Aleluja. Blagoslovljen da si, Gospodar neba i zemlje, što si od tajstva kraljevstva objavio malenima. Aleluja. Gospodin s vama. Čitanje iz Svetog Evanđelja po Marku. Slava tebi, Gospodine. O 6. uri, tama nastao po svoj zemlji sve do ure 9. O 9. uri povika Isus iza glasa: Eloi, Eloi, lama sabachthani. To znači: Bože moj, zašto si me ostavio? Neki od nazočnih čuvši to govorahu: gle, Iliju zove. A jedan otrča, natupi spužbu od stola, natakne na trsku i pruži upiti govoreći: pustite da vidimo hoće li doći Ilija da ga
a Isus zavapi jakim glasom i izdahnu. I zavjesa se kramska razlije nadvoje od ozgor do dolje, a sati koji stajaše njemu nasuprot kad vidje, da tako izdahne reče, zaista, ovaj čovjek bijaše Sin Božji. Kad prođe subota, Marija Magdalena i Marija Jakovljeva i Saloma kupiše dio mirisa da odu pomazati Isusa. I prvog dana sedmice, veoma rano po izlazu u sunčevu dođu na grob. I razgovaraju među sobom, tko će nam odkotrljati kamen s vrata grobnih. Pogledaju, a ono kamen odkotrlja. Bijaše doista veoma velike. I ušavši u grob, ugledaju mladića zaogrnuta bijelom haljinom i sjedi s desna i preplaše se, a on čini, ne plašite se. Isusa tražite, Nazarećanina raspetoga. Uskrsnu nije ovdje, evo mjesta kamo ga položiše. Riječ Gospodnja. Tebi, Hriste. Hvaljeni se. Ja sam za ovu prigodu smatrao shodnim. Sjećam se da smo lanjske godine imali čitati pismo Drago moje srce. Dakle, knjigu koju je Dražen Budiša uredio i dao faksijal pismo u svoju knjigu, kako ono izgleda, i dao sve prijevode na koje je to pismo u nepunih 2 godine prevedeno. Dakle, to je najprevođenije, zapravo najranije prevođeno hrvatskom, ajmo reći književno, lirično štivo pismo njegovoj ženi. Zrinsko-frankopanska urota je pokušaj hrvatskog plemstva 17. stoljeća da se odupre nastojanjima Bečkoga dvora da Hrvatskoj nametne centralizam i apsolutizam kakvim se već upravljalo u austrijskim nasljednim zemljama, uključujući i Češku. Neuspjeh urote označuje kraj starih velikaških obitelji hrvatskih, zrinskih i frankopana. Okolnosti koje su dovele do urote. Godine 1664. carska vojska strahovito je razbila Turke kod Svetog Gotarda, ali tu pobjedu nije iskoristio Leopold I, nego je sklopio Varšavski mir s uvjetima kao da su Turci bili pobjednici. Hrvatska i Ugarska nisu priznale taj dogovor s nevjerojatno lošim uvjetima da Turci mogu zadržati sve što su do početka rata osvojili. A kako im je već podlom politikom onemogućio da se zakonito izbore za svoja prava, nije bilo druge nego da se hrvatske i ugarske vođe udruže te da ostvare svoja prava povoljno. Istodobno, sve su više jačale centralističke i germanizatorske. Težnje Habsburgovaca na štetu staležnog položaja hrvatskog i mađarskog plemstva i naroda. Dakle, kao da rata nije ni bilo. Opet naše zemlje ostaje pod turskom vlašću. Prva urota na čelu s Nikolom Zrinskim. Nezadovoljnike je predvodio ban Nikola Zrinski u Hrvatskoj, a Palatin Ferenc Veselenji u Mađarskoj. Urotnici su morali tražiti pomoć izvan zemlje, u Francuskoj, Poljskoj, pa čak i u Turskoj. Ali unatoč obećanjima tradicionalni austrijski protivnici nisu im pomogli. Kako je tada Luj XIV bio u sukobu s Bečkim dvorom zbog europske politike, došlo je i do pregovora o suradnji od koje na kraju nije bilo ništa. Nakon nesretne pogibije Nikola Zrinskoga u lovu 18. studenog 1664. godine njegovo mjesto preuzima njegov mlađi brat Petar. Ovdje se zasigurno radi o ubojstvu Nikole Zrinskog uz Poljska uspjeli stražnje. Druga urota na čelu su Petrom Zrinskim. Petar Zrinski je zajedno sa svojim šurijanom, Krstom Frankopanom, nastavio borbu za prava Hrvatske koju je započeo njegov brat Nikola, pa su se tako povezali s glavnim mađarskim vođama
1666. umro Lipaj, a godine 1667. ugarski palatin Franjo Veselenji, Hrvatski i Ugarski savez će se potpuno raspasti zbog različitih ideja i načina vođenja umreti. Uskoro je Bečki dvor, koji je provodio centralizam i apsolutizam, ne mareći za prava hrvatskog naroda i potpisane obveznim paktom konventom iz 1102. godine, sve saznao zahvaljujući izdaji iz urodničkih redova. Nevješto pripremana zavjera bila je otkrivena upravo u vrijeme kada je Franka Frankopan počeo spremati oružani ustanak. Svom urote i propastu rodnika. Car Leopold I dovede hrvatski velikaši godine 1670. u Beč pod izgovorom pomirenja prevarnika. Ali ih je odmah dao uhititi i zatočiti u jednoj od kula zloglasne tamnice u Bečkom novom mjestu, Wiener Neustadt. Optužba je bila tako vješto sročena da je osuda. Optužnica je bila tako vješto sročena da je osuda mogla biti jedino smrt. Zrinski Frankopan 18. travnja 1671. osuđeni su zbog uvrede kralja, izdaje zemlje na strašnu smrt od podsjecanjem desne ruke i glave. Noć uoči pogubljenja dvojica velikaša posljednji su se put sastala i oprostila. Ne, 30. travnja 1671. sva su gradska vrata u Bečkome novom mjestu bila zatvorena, stratište je okružila naoružana vojska. Kao posebna milost osuđenicima je oproštena kazna od sjecanja ruke. Prije smaknuća dvojice velikaša kao i njihove obitelji lišeni su plemstva, a njihova imanja zaplijenila je država. Tako su nakon dugotrajne istrage bili osuđeni i pogubljeni Petar Zrinski, Frank Krsto Frankopan, te Nadaždi i Tatenbach na zgražaj i za prepaštenje Hrvatske i Ugarske te čitave Europe. Prije smrti Petar Zrinski je svojoj ženi Katarini, a Frankovoj sestri, napisao oproštajno pismo Moje drago srce, koje je već godine 1671. prevedeno na nekoliko svjetskih jezika. Odmah potom Bečka je središnja vlast potpuno opljačkala i uništila dvije najslavnije obitelji u hrvatskoj povijesti. Tako je i neki mletački poslanik zapisao: ovo je kraj dviju najuglednijih obitelji živućeg svijeta. Dakle, ne samo hrvatske i austro-ugarske. Osobito Zrinski bijaše cijenjen jer 60 podkraljeva ili banova dade njegov rod u Hrvatskoj. Dakle, njegova obitelj 60 visokih, dakle, plemičkih titula. Godine 1907. braća hrvatskoga zmaja su pronašli kosti hrvatskog učenika Petra Zrinskog i Frana Krste Frankopana na groblju u Bečkom novom mjestu. Uvijek taj grob je zapušten, a na njemu su citirali Sveto pismo, tako i kad slijepca vodi, obojica završavaju u provaliji. A godine 1919. ovo trebamo zapamtiti, hrvatski rodoljubi su njihove ostatke, kosti, premijeri i sahranili u Zagrebačkoj katedrali. Večeras je mjesto Zagrebačkoj katedrali. Na njihovom grobu unesana je poznata izreka kneza i pjesnika Frana Krste Frankopana, koji je prije 3 godine na današnji dan bio smaknut, a mi ju znamo, navijek on živi ki izgine pošteno. Nakon umrti, posjedi Zrinskih i Frankopana, gotovo polovina hrvatskih područja, koja su još bile u sastavu ostataka nekog moćnog hrvatskog kraljevstva,
zajedno sa svim njihovim prihodima došli su pod izravnu tuđinsku upravu, odnosno upravu Bečkoga dvora. Ozarski kulturni krug Zrinskih Frankopana nestao je prije nego što je uspio potaknuti i proširiti hrvatsku pisanu riječ među stanovništvom. Banska stolica ostala je upražena sve do 1680. godine, kada je na nju postavljen Nikola Ertedi, hrvatski velikaš mađarskog podrijetla, eksponent dvora i dugogodišnji neprijatelj Zrinskih. Otpora dvorskom apsolutizmu te centralizaciji i germanizaciji uprave u Hrvatskoj više nije bilo. Ovo su kratke male činjenice. Ja sam namjerno uzeo iz Wikipedije koje vjerujem, dakle ono provjereno, dakle tu su ono baš srne stvari. Ja ću ovdje samo dodati jedan događaj iz 1912. To je vrijeme kada se traži gosti. A dogodilo se u našem franjevačkom samostanu Svetog Petra i Pavla pred starom crkvom Svetog Petra i Pavla. Dakle, i to možete provjeriti mene u Obzoru. Članak je o tome napisao Proto Knezović, naš fratar koji je emigrirao 1945. i doktor povijesti hrvatskog jezika i napisao je dakle i povijest hrvatskog naroda, 2 svjetska, živio u Americi do svoje smrti. On je tada bio bogoslov i bogoslova je bilo 24, znate da je 1895. u našem samostanu osnovana prva visoka škola, dakle u gradu Staroj Ulici u Hercegovini, franjevačka bogoslovija. Pred crkvom je došao Kalaj i svi ovi koji su nastavili posao. Dakle, nešto može čovjek meni duše reći slično današnjem stanju nakon Daytona, gdje se sustavno, dakle, izvlašćivao hrvatski narod svega onoga što mu kao narodu pripada. Normalno da se mladi bogoslovi nisu s time slagali. I kaže na ona vrata kad vylazite na župni uredovi su bili tepsi, su bili pred crkvom, da se skupila. Ona bio je neki prostor, šta ja znam, piše tamo u Obzoru, ali meni je ovo bitnije. Najprvo je išlo 12 bogoslova u habitima i zadnje je nosio mađarsku zastavu. Onda je išlo 12 sljedećih bogoslova i zadnje je nosio hrvatsku zastavu. I kad su stali, onda je jedan uzeo ovoga benzina i polio mađarsku zastavu bogoslova i dok je ona govorila, Hrvatska se vjorila i oni spijala lijepu našu. I onda je jedva opstala teologija da je već tada nisu ugasili. Evo, to me možete provjeriti u Obzoru. Dakle, uvijek je u našem narodu bila jedna želja za slobodom. Ona je, vjerujem, i danas u nama. Da bismo odgovorili toj želji i zovu slobode, mi u istinu ne smijemo nikad imati ispriku na uvjete u kojima živimo. Nikad ne smijemo govoriti, evo, danas ja ne mogu ništa mogu. Ja mogu biti dobar frater. Mogu ja pogriješiti, da treba nastojati biti dobar frater i odgovoriti vremenu u kojem jesam. A ti trebaš biti dobar onim što ti u svom životu u ovom trenutku jesi. I uvijek čestito nastojati živjeti i svoju narodnost, nacionalnost i svoju vjeru. I na taj način onda neće biti uzaludne niti prazne obljetnice, pa niti ova 343. od smaknuća naših velikana Petra Zrinskog i Frana Krista Frankopana. A sada ćemo se ustati i zajedno moliti. Molimo se Gospodinu koji se brine s ljubavlju za svakoga čovjeka. Daruj obilje svoje ljubavi svojoj crkvi i svom narodu da može svjedočiti za tebe pred ljudima, molimo te. Gospodine, usliši nas. Privuci svojom ljubavi u sebi svako ljudsko srce da ti povjeruju da se spasi, molimo te. Ne osudi, Gospodine, one koji lutaju zbog neznanja, nego im svojim duhom pokaži put u vječni život.
Osnaži progonjene kršćane da ostanu postojani i vjerni Kristu, koji je prvi bio nama vjeran, molimo te. Rasvijetli nebeskom svjetlošću sve naše pokojne, a na osobit način duše pokojnih Petra Zrinskog, Frana Krste Frankopana i svih poginulih hrvatskih vitezova i branitelja, molimo te. Poslušaj naše molitve, Gospodine, obnovi nam vjeru da budemo čvrsti u krstnim obećanjima po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Blagoslovljen da si, Gospodine, Bože svega svijeta, u Tvoje dare živosti primi smo kruh što Ti ga prinosimo, plod zemlje i rada ruku čovječe, postaće nam kruhom života. Blagoslovljen. Blagoslovljen da si, Gospodine, Bože svega svijeta, u Tvoje dare živosti primi smo vino što Ti ga prinosimo, ono plod trsa i rada ruku čovječe, postaće nam pićem duhom. Blagoslovljen. Primi nas, Gospodine, duhom, ponizno, srce služi. Bila da nas naša žrtva, to je nisam takav da se svidi, Gospodine Bože, verujem, Gospodine, Bogu za i od njega i mojega očista. Molimo da ova sveta misa bude ugodna Bogu, Otcu Svemogućem. Bože, ova je žrtva časna razmjena darova, kojom nas činiš dionicima božanske naravi, daj da tu stvarnost poznamo, životom iskusimo u Kristu Gospodinu našem. Gospodin s vama, gore srca. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našem. U istinu je dostojno i pravedno pravo i spasenost. Da vazda i svagdje zahvaljujemo Tebi, Gospodine, Sveti Oče, Svemogući i vječni Bože, po Kristu našemu Gospodinu. On jedini smrt prihvati, da nas od zakona smrti oslobodi. Jedini je htio umrijeti da mi zauvijek Tebi živimo. I stoga s anđelskim zborom združeni i mi te hvalimo i radosno slavimo. Sveti, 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 Gospodin Bog Sabaoth, puna su nebesa i zemlja Tvoje slave. Hosana u visini, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje. Hosana u visini. U istinu, sveci, Gospodine, izvore svake svetosti, Tebe zato molim. Rosom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao nam, on uze kruh, Tebi zahvali, razlomi, dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, ponovno Ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnog saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na oproštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere, Tvoju smrt, Gospodine, namještamo, Tvoje uskrsnuće slavi, Tvoje slavi
slaveći dan, spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Ti molim da nas, pričasnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti, sabere. Spomeni se, Gospodine, crkve svoj širom svijetu. Usavršio ljubavi zajedno s Papom našim Franjom i biskupom našim Ratkom i sveukupnim svećenstvom i duhom ovim kojega si sebi stekao. Spomeni se, Gospodine, službenika svojih, Petra Zrinskog, Frana Krste Frankopana, koji s ovoga svijeta pozvao sebi. Daj da oni koji su kršteni životom svojom žrtvom u rasvjetu smrt Tvoga Sina postane dionicima i njegovog uskrsnuća. Spomeni se ostale naše pokojne braće i sestare. Tiho u se bresti imenom pokojnih koje vi želite spomenuti u ovoj svetoj misi. A kao zajednica molimo za sve one za koje više nema tko moliti. Molimo za duše u čistilištu, molimo za duše poginulih hrvatskih branitelja. Sve ih Bože privedi k svijetu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavrenimo biti sudionici vječnoga života, s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu, po Kristu, i s Kristom i u Kristu. Tebi, Bogu Otcu svemogući, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Mi se zovemo i mi jesmo djeca Božja, zato ćemo puni pouzdanja moliti onu molitvu koju je i Fran, i Krsto Frankopan, Petar Zrinski i svi naši preci molili, a koji nas Isus uči. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdani daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodina, od svih zala. Daj milostivo miru naše dane, bez pomoći Tvog milosrđa budemo uvijek i slobodni od grijeha i sigurno svih nereda, čekajući blaženo nam dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Jer Tvoje Gospodine Isuse i Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj daj. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj mir i jedinstvo. Kakva je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ od vijeke vjekova. Mir Gospodin bio uvijek sa sinova. Pružite mir jednim i drugima. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijeh svijeta, smiluj nas. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijeh svijeta, smiluj nas. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijeh svijeta, da. Evo jaganče Božje, evo onoga koji oduzima grijeh svijeta, blago onima koji su pozvani na Gozbu jaganče. Gospodine, nisam dostojan da uđeš Božu moju, nego samo da si riječi održeš dušom. Dio Cristo.
tijelo Hristovo. Govori Gospodin, ja vas izabrah iz svijeta i postavih vas da idete i rod donosite. I rod vaš da ostane, aleluja. Molimo se. Budi Gospodine uz svoj narod. Nahranio si nas nebeskim otajstvima. Daj da iz stare griješnosti pređemo u novi život u Kristu Gospodinu našem. Amen. Meni se čini da je ove godine najviše nasvetljenosti. Ili imam pravo? Aj nastojite ovo uvesti kao jednu tradiciju. Nastojite proširiti prema obitelji Zrinskog, dakle i onim djelatnima danas, a nastojite još kada će biti tjelovo, kad gledamo stare fotografije, onda vidimo da je Haški Zrinski uvijek bio u tjelovskoj procesiji. Nastojite i vi imati svoje mjesto u toj procesiji koji je naš samostan poživio na ovom području gdje mi u gradu imamo nadležnost. Hvala vam lijepo da ste povrlo sudjelovali u svetoj misiji. Ovo je baš meni, evo, reći duhovno raspoložen. Imao sam malo napadan dan, bio sam se bojio da ne dođem, bio sam jednom teškom ukopu. U Drinovcima je gospođa koja ima 4 djece, 45 godine. Najmlađe dijete nije pošlo u školu. Želim vam lijepo i večer. I neka vas dragi Bog čuva i neka čuva Zrinski, ovaj koji danas nosi tradiciju i nek budemo prvaci. Evo. Još samo jednu riječ, budite uvijek pleći. Uvijek budite pleći. Gospodin s vama. Sve vas i vaše obitelji blagoslovio i čuvao se mogući Bog. Otac i Sin i Duh Sveti. Idite u miru Božji.